on je dao osnovno skupštvo županije zapadno Hercegovačke. To je demant iz Zavoda zdravstvenog osiguranja županije zapadno Hercegovačke na moje izlaganje na prošloj sjednici skupštine koja je bila 8.8. Ja sam stvarno 3, 4, čak i 5 dana poslao preko vašeg ureda predsjednika skupštine jedan dopis za sudjelovanje na sjednici skupštine predstavnika Zavoda zdravstvenog osiguranja i službe zapošljavanja, jer sam rekao da imam određenih nejasnoća u financijskim izvješćima sa rebalansima proračuna za 2022. godinu i naveo sam navode dobre u kojima je to navedeno. Uvažena gospoda se nisu dostojno došli, slušajte, rekli su da su na odmoru i tako dalje, no međutim, mediji, odnosno točnije, Otvor medija objavio 10. kolovoza, objavio to što sam ja rekao i odmah mi je 11. kolovoza uslijedio demantu. Jednom se sad vratili kao ravnatelj zavoda, ja rekao da su ti djelatnici koji bi mogli odgovarati na to pitanje, da su znači na odmoru, ali su se odmah 11. pojavili i poslali su taj demant na moja izlaganja. Ja ne znam jeste vi došli, evo kolege, zastupnici, i zastupnice i predsjednik skupštine, šta je u tom demantu navedeno. Odnosno, ne znam jeste li vi upoznati ministre zdravstva i ministre financija sa tim demantom što su oni napisali. Niste vi obavezni čitati portal Otpor medija, ne znam jeste li vi dobili kao što smo mi dobili zastupnici na me. Najprije vam zamjerim predsjednik po ovom pitanju, jer vi ste ovdje poniženi. Znači, vama je poslao demant, ali poslao ovdje naslov Otpor medija. Vi ste znači Otpor medija, tako je, pa su onda temeljem kodeksa ovoga, znači nisu se udostojili ovaj dio što je išao prema medijima izbaciti, nego znači ovdje da napišu to, jeli, da je to na skupštinu, na zastupnike, kako sam ja iznio, jeli, znači te neistinite stvari i tako dalje. I tu su oni u tom svom demantu naveli isključivo da je to zbog nepoznavanja predmetne materije ili namjernog iznošenja od razlike nekih 250.000 maraka, jer tamo je na poziciji u kojoj rebalans proračuna službe za zapošljavanje da su planirali 1.250.000 maraka za zdravstveno osiguranje nezaposlenih osoba, a da je na ovome rebalansu proračuna Zavoda za zdravstveno osiguranje 1.000.000 maraka piše. Pa se ovdje objašnjavalo gdje je razlika od tih 1.250.000. Da je neko došao na skupštinu i pojasnio, vjerovatno se mi ne bi ovako dopisivali, ne bi se prepucavali. Tu u ovom demantu je navedeno niz ovih zakona 3, 6, 7, 8 po kojem oni rade i kojem oni govore na koji način se uplaćuju i doprinosi. Ja dobro znam na koji način se uplaćuju doprinosi i koliko je taj postotak od prosječan plaća 30%, 2,5%, koliko je po osiguraniku od prilike 10,79 ili obitelj 10,97 maraka i tako dalje. E, i onda na ovoj stražnoj stranci, ono što kaže, računovodstveni principi modificiranog nastanka događaja podrazumijeva da se prihodi i primici priznaju u onom periodu kad su mjerljivi i raspoloživi, odnosno kad su uplaćeni na jedinstveni račun za prikupljanje javnih prihoda, a rashodi i izdaci priznaju se u obračunskom periodu u kojem je obaveza plaćanja nastala. Ovo je interesantno za vas, ministrice. U ovom predmetu slučaju za zdravstveno osiguranje su doprinosi za zdravstveno osiguranje za 12. mjesec 2022. godine od službe za zapošljavanje za nezakonite osobe uplaćeni na depozitni račun u prvom mjesecu 2023. godine. Isti su u zavodu evidentirani kao prihod u 23. godini. A predmnijevamo, to je prvi put se osjećam samo u riječi, da se trošak za 12. mjesec za navedene doprinose u službi zapošljavanja evidentirani u 22. godini kako nalažu zakonske odredbe i računovodstvena struka. Iz naprijed navedenog je vidljivo da su financijski izvještaji zavoda istiniti i fer prikazani sa svim aspektima financijskog izvještavanja i tako dalje, koji su izneseni od strane uvaženog skupštinskog zastupnika Zvonka Jurića, šteta da su nam je štetu ugledu zavoda, samim tim ugledu
računovodstvene struke. I dalje, nakon svega navedenoga, nismo sigurni jer ovdje riječ o tendencijalnom dezinformiranju i uvredama izrečenim na ime račun Zavoda za zdravstveno osiguranje Županije Zapadno-Hercegovačke, a posve jasnim ciljem sudjelovanja poticanja medijske hajke kojom se naštetilo ugledu i kredibilitetu Zavoda ili isključivo o nepoznavanju materije i diletantizmu. Znači, ja sam i diletant i ne poznajem ovu materiju. Ja ništa nisam izmišljao, jer nisam stvarno ništa izmišljao. Ja ću navesti samo nekoliko tih dokaza. Počnem u 21. godini. U 21. godini, znači, planiramo u Zavodu zdravstvenog osiguranja. Jedan od prihoda je, znači, sredstva od službe za zapošljavanje milijun mladih. Rebalansiran je proračun 3, čak 4, 21. I dalje prihodi su narasli na 60.775.000, bilo je planirano 53, 54, 3-4 puta svojadne. I uvijek su prihodi bili milijun maraka od službe za zapošljavanje. Premija osiguranja za 21. godinu 900.000 maraka planirano, pustim rebalansama ostalo isto 900.000 maraka. Vlada je na svim svojim sjednicama usvojila te odluke, planove itd. E sad da vam kažem, po revizorskom izvješću, znači po revizorskom izvješću 2021. godine, porezni prihodi Zavoda zdravstvenog osiguranja su toliki, pa između ostaloga doprinos za zdravstveno osiguranje iznose 57.176.273.000 maraka. Druga stvar, doprinosi od službe zapošljavanja za nezaposlene osobe, od službe za nezaposlene osobe prema Zavodu zdravstvenog osiguranja 1.137.424 maraka. Ja ovo govorim iz, ovo vam piše na stranici 15, znači ovoga revizorskog izvješća Ureda za reviziju Federacije, na stranica 15, 1.137.424. Stoga, s pravom, ja mogu predmnijevati da je ovdje neko ukrao 137.424 maraka. Ja ne znam gdje su nestali. Ako su, jer su točni. Druga stvar. Recimo tamo piše da je od dobrovoljnog zdravstvenog osiguranja 300.000 u rebalansu proračuna, a u revizorskom izvješću piše to 67.530. Za osiguranje poljoprivrednika u rebalansu priče 60.000, a tamo u revizorskom izvješću 46.140. Znači, ja to čitam ovo što su oni napisali iz Narodnih novina. Ja čitam što je napisano ovdje, što je, ja sam napisao ovdje kad su usvoji rebalansione cifre, jer to treba biti istinito, ili to treba napisano biti na pamet. Znači, ovako, to sam pitan, treba biti na pamet. Znači, ovo vam govorim podatke iz revizorskog izvješća. Pa kaže ovako, ministrice i ministra zdravstva, jer prihodi, ne porezni prihodi, prihod od premije osiguranja svake godine 900.000. Evo ovdje vam piše. Svake godine 900.000 od premije osiguranja, evo to sam zabilježio, fino ovdje, i nakon 21. i 20. 22. i 23. prednje svake godine. I na kraju godine je interesantno. Ali evo, najveće vam primjer. Prihodi po revizorskom izvješću za 21. 917.702 maraka. E, ja ovdje isto predmnijevam da je ovdje neko ukrao 17.702 maraka. Možda vi ne razumijete šta znači predmnijevati, ali provjerite tamo, evo. Možda pretpostavljam, konstantiram, tako znači, evo. Prihodi za 2019. godinu, isto tako, po revizorskom izvješću su bili 930.260 maraka. A tamo piše u njihovim izvješćima da su 900.000. Znači, opet mogu ovdje predmnijevati da je neko ukrao 30.260 maraka. U prilike radi se u istom rukovodstvu tog zavoda. Sad da vam ne navodim dalje što sam naveo stvari, u njihovom izvješću koliko je potrošeno za bolovanja,
760 tisuća, to sam navodio prošli put, a u njihovom izvješću piše 1.200.000 i tako dalje, ono razlika za lijekove i tako dalje, 686 tisuća, a u rebalansu njihovog koga je proračun piše 650 tisuća. To je kako oni rade, kaže po zakonima kojima trebaju da rade. Da su oni to ispravno, znači ja sam ovo sve te podatke povidio, znači iz revizorskog izvješća. Evo, mogu vam ja to dati. Ureda za reviziju Federacije Bosne i Hercegovine. Znači, tako što je to 137.424 marke, a oni su napisali da dobri lik. I sad oni mene vjeravaju gdje je razlog. Ma gledajte vi kako nas hoće napraviti levati malo. Kaže, služba za zapošljavanje nama je uplatila za 12. mjesec u 23. Vi to računamo kao prihod 23. Pa bogati molim, kada je služba za zapošljavanje uplatila za 12. mjesec 21. Pa u 22. Znači, služba za zapošljavanje uplatila 12 rata za nezaposlene i to samo mogla više uplati jer je u 21. godini bilo puno više nezaposlene nego u 22. Znači, koje to ću vam pokazati da se ta pare jesu kao dug nastavio tamo, kada vi znam, a prihod kad su mjerni, kad su na računu. Eto isto kod da mi to ne znamo, onda ono su tamo kod izdjebili, tako te, taj mi je izobraz. Sad da vam ne kažem, to je kolegica prošli put govorila, kolike su naknade upravo u odboru. Predsjedniče vlade, ja bih vas zamolio da povedete računa o naknadnim upravnim odborima, znači proračunski korisnici i van proračunski. Pa znači isplata regresa koji su isplatili nezakonito i na to platili, znači obaveze 42%, znači Zavod zdravstvenog osiguranja. Znači ljudi plaćaju za zdravstveno osiguranje tamo novac, ljudi dijele regrese po 650 maraka, zakonski je 490, na ti 155 maraka plate još do prinose i tako da. Ljudi se bakate tamo, to nisu izmišljeni podaci, to sve piše. Znači ja ništa nisam, znači sam govorim o činjenicama i tako. Poštenju, radu, da poštuju zakone koje su navedene ovdje, jel? Onda je, znači, Ured za reviziju institucija Federacije Bosne i Hercegovine podnio kaznenu prijavu protiv Zavoda zdravstvenog osiguranja, to je jedina institucija, bar zavod protiv koje je podnesena kaznena prijava. Evo vidite ovo, to je kaznena prijava, pa onda u jednom ovome stvaru. Zbog nepoštivanja članka 59 zakona o budžetima u Županiji Zapadne Hercegovine i članka 16 uredbe o računovodstvu budžeta Federacije Bosne i Hercegovine. To su sve kršili te zakona, a oni tamo su ovome demantno pravilno kako oni rade po tim zakonima, rade po tim zakonima, ali nakaradno, jer ti nezakonni. Pa zatim niste pridržavali odredbi zakona o budžetima Županije Zapadne, također prema članku 106 zakona o zdravstvenom osiguranju, nisu planirana izdvojena sredstva za obavezne rezerve, itd. Zakon o javnim nabavkama i zakon o trezoru federacije, i to su još, tako da. Pa opet članak 3 zakona o budžetima Županije Zapadne Hercegovačke i članak 3 zakona o zdravstvenoj zaštiti u Županiji Zapadne Hercegovačke i tako dalje. Zakon o računovodstvu i reviziji Federacije BiH pravilnik o popisu imovine i tako. To su sve kršili. Znači, podnesena kaznena prijava je jedina institucija u Županiji protiv koje je podnesena kaznena prijava, no naše tužiteljstvo je, znači, reklo da obavijest o neprovođenju istrage za te kaznene. Oni ih uključuju da idu tamo da se to prekršaju nalogi, da oni nalazi, da oni ne vidu, da ne vide tamo da po službenoj dužnosti trebaju pokrenuti nekakvu istragu da se nešto te. Evo, to je jedino, znači, evo možemo i ovo uručiti, tu ministra možete i bolje to tamo, vi češće viđate sve ovo što ja napisao, pa ja se očekujem još jedan demant da tjedećemo. Bolje bi bilo da smo ovdje. Predsjedniče vlade, nakon ovoga novog izlaganja, još nešto malo sam sudu za zapošljavanje, moram odgovoriti gospodinu Petru Majiću koji je na jedan kulturan fin način se vratio preko skupštine i tako dalje, ali bi vas, znači ovdje pokreće usmenu inicijativu, ne treba ja to pismeno,
da se izmjene i dopuna, da znači izmjena i dopuna zakona i vas ministre financija, izmjena i dopuna zakona o računovodstvu, poglavito članka 27, koji kaže da ova izvješća o financijama, planovima, financijskim mjerama konačnim, usvaja Vlada i kad ih usvoji, daje ih na znanje skupštine. Kad ih vi dajete na znanje skupštine, ja dozvoljavam da ja sam i nesposoban da ovo razumijem. I jesam. Ne samo ja, nego većina nas ovdje. Ali onda neko kad zna, znači on kaže ja neću doći da vam neke stvari pojasni. Znači, ta moja inicijativa za izmjenu je znači, da ovim izvješćima financijskim ne moramo i mi usvajati. Doćemo mi do toga da vidimo jesu li ona točna ili nisu. Ja odgovorno tvrdim da ova ovdje što piše, ovo odluku davanja suglasnosti, izvršenje financijskog plana suda zapošljavanja do prve zarade, znači da to nije točno. A stoji u narodnim odlukama. Odgovorno tvrdim. Postoji našem poslovniku i formiranje zajedničkih povjerenstava Vlade i Skupštine da ispitaju određene. Ali mislim da će novi poslovniku takve stvari, postoje to sad u Hrvatske, biti malo drugačije definirati. To je, da se nama razdanje i poslali su to nama mailom, znači stručna služba Skupštine 25.1. i ništa, mi u to gledamo, ili nešto razumijemo ili ne razumijemo. I tako. Ova gospođa tamo što piše ovaj dopis u potpisu direktora Vinsovog centra, mene upućuju, kaže, znači kad su prihodi mjerljivi. Premija osiguranja koja je stala 900.000 od početka pa do danas, jer je zadnja uplata bi bila mjerljiva 1.4. ili 2.3. 4. 31. 3. je 98% premija osiguranja na računu Zavoda zdravstvenog osiguranja, jer do to plaću. Ja sam provjerio službu u Posušju, od tog datuma do kraja godine 40 je upalo to. Po 20 maraka to je ostalo. Neke na županiji 300. I kaže mjerljivo, to nisu mogli pomjeriti da je to, ne znam, 930 ili 917 ili 870, nego stalo 900. Ne briga, jer kontra to niko živ ne čini. Ako su mjerljiva ta sredstva, ja sam siguran da su premije osiguranja sredstva mjerljiva 1.4. ili najdalje 3.4. sva su sjela, pogotovo danas kad se uplaćuju elektronski i ovako je onako da je to. Moje financije su u pitanju, ono što bi ja danas rekla, jedina dodirna točka koju ministarstvo financija ima sa Zavoda za zdravstveno osiguranje, to je da dajemo mišljenje kako na financijski plan, tako na izvršenje njihovog financijskog plana, dajemo mišljenje u onom dijelu koji se odnosi na doprinose koje županija daje Zavodu za zdravstveno osiguranje. Kad vi kažete da oni imaju prihod od markica, ja ne mogu prihod od markica Zavoda za zdravstveno osiguranje. Zaista postaje smiješno više da svaki put kada se očitujemo na Zavode i službu za zapošljavanje da vi gledate prema meni, odnosno na ministarstvo financija. Zašto? Zato što ne imam uvijek. Nadalje, što se tiče izmjena zakona o proračunima, ministarstvo financija je planiralo predmet prije mjesec dana, ide u izmjene i dopune, odnosno usklađivanje zakona o proračunima sa federalnim zakonom o proračunima, tako da evo da se više ne dovodimo u situaciju da ja moram danas pričati o zavodu i službi, a ne osobe koje bi možda trebale doći na skupštinu pa se na iste referirati. Tako da zakon će doći, odnosno izmjene i dopune zakona će doći na skupštinu, ako budete imali bilo kakve primjedbe u tom dijelu, svakako stojim na raspolaganju. Hvala lijepo. Ministrice. Ministrice, da, ja znam da znači daje više, da točno znam kako se donosi proračun. Da je proračun zavoda za zdravstveno osiguranje, on bi se trebao da bude aktivan. Treba je za 10 mjesecu i da je pokrenut do vas, pa do ministra zdravstva, pa onda ne znam, na vladi i tako da. Jer, ok, vidite možda pogriješu datumima, ali to je to. I evo, drago mi je da čujem ovo izmjene, jer se naša jedina župana, ja ne znam šta se nešto krije. Mi jedini na skupštini usvajamo taj izvješće. Jedini mi. Ne vjerujem ba. A što? A zato što ima tamo lopovoga. Zato vi ne znate od matke. Neće vam niko reći točno. Da kažem sad, da vidim to gdje su matke. Da ne kažem o raspodjeli sredstava. Pa kako
pučanstvo zapadno-hercegovačke zapadno, kako može podnijeti zahtjev, gdje to piše, gdje je to objavljeno, da možete podnijeti zahtjev za dodjelu jednokratne pomoći zavoda za zdravstveno osiguranje, temeljem čega? I ko to tamo govora, koliko je povodca? Od nekad neurološke bolesti, ne znam, nije ostalo. Ja to ne vjerujem tamo. Ja to ne vjerujem. To se zloupotrebljava. Iz istih to radova kada to treba na skupštini, pa onda točno što vi kažete, treba neko stojati ovdje ko će odgovarati isto ko vi za proračun i ovdje šestračno ostavim svojim djelatnim dođu, bivši ministar, znači ovdje. Tako, zato treba biti ovdje, a ne, evo mi smo upoznati s tim šta. Ja sam upoznati, napravio sam ovdje, uzeo vrijeme, vama zvrko, ne znam nije, oni demontiraju mene, ja njih. Onda će oni sad opet poslati, nema od sve njima, sami budu. Ovdje, koliko zelim, šta je na svom, šta je na svom, da vidimo. Jedino tako možemo, jer je napravo i ti imati povjerenje i ljudi. Razumijem, hvala, hvala, replika mjeseca. Zahvaljujem. Evo još bi se samo nadodala da Ministarstvo financija nije porezna uprava, nije financijska policija, nije, ne znam, neki ured koji bi bio ured za federalni ured za reviziju, da ga ste malo prije čitali. Nismo mi ti koji možemo Zavod za zdravstveno osiguranje na bilo koji način zatražiti po nečem, na temelju nečeg da nam dostavi to nešto. Možemo, vjerojatno ćemo uvijek dobiti neki odgovor, ali evo ja uvijek kažem Ministarstvo financija mora to reći zato što ste najviše gledali u mene. Što se tiče županijskog proračuna, izvršenja proračuna, zaista Ministarstvo financija je uvijek otvoreno i sami ste rekli, uvijek je svaki put donosimo izvješće o izvršenju, isto tako i proračun za koji je skupština glasa. Slažem se s vama, evo da možda bi neko trebao ponavljam se doći pa da odgovor na ta vaša pitanja, ja nažalost nisam vjerujem na dobro. Hvala vam.